Danas će moji dragi gledatelji govoriti koji su glavni znakovi, daću ih minimalno 10, koji govore da imate previše šećera u vašem organizmu i u vašem krvotoku. Tokom emisije ćete saznati koji su to simptomi, o tome ćete morati voditi računa i na kraju emisije ću vam dati izvanredan savjet kako ćete prirodno spriječiti ovu veliku vrstu problema. I mi kada govorimo o šećeru, specijalno govorimo o nečemu što se naziva rafinirani prerađeni šećer. On je u suštini šećer koji je toliko obrađen da su iz njega uklonjeni svi njegovi prirodni vitamini i minerali. To ostavlja čisti rafinirani ugljikohidrat koji tijelo ne može lako koristiti. I to je ono što mi danas konzumiramo na izuzetno visokoj razini veliki broj osoba. Jer mi danas više nego ikada u povijesti, ni blizu ne konzumiramo ovolike količine šećera. Šećer je u svemu. U svim slatkim namirnicima, slatkim pićima, pa do većine slanih namirnica. I to je izuzetno bitno za industrije koje zarađuju velike novce ovoga tipa, a mi s druge strane za uzvrat konzumiramo šećer koji je ekstremno loša namirnica za naše tijelo, uzrokuje enorman broj bolesti, a što još gore, mi smo ovisnici o šećeru. I veliki broj osoba jednostavno ne može bez šećera konzumirati svaki dan i posljedica svega toga je enormni porast osoba koji imaju rezistenciju na inzulin i dijabetes tipa 2. To su alarmantni postoci povećavanja osoba sa dijabetesom tipa 2, a vjerujte, to je stvarno nešto što ne želite ga dobiti. A u ogromnoj šansi ste da ćete ga dobiti uskoro ako ne budete jako pažljivi. Možemo reći, možda mislite da je očito da imate visoki šećer u krvi, međutim to situacija nije takva. Od 2018. godine imaju istraživanje u Americi gdje govore da više od 34 milijuna ljudi već ima dijabetes. Stanje koje se javlja kada je šećer u krvi previsok. I bilo kao posljedica rezistencije na inzulin ili kao posljedica toga što gušterača ne proizvodi nikakav ili dovoljno inzulina kao što je u slučaju dijabetesa tipa 1. Ovo što vam sada govorim, to su istraživanja u Americi od prije nekoliko godina, ali izuzetno slično je u svim zemljama razvijenog svijeta. Ovo je postotak osoba što znamo da već ima dijabetes. To je ogroman postotak same populacije. S druge strane razmišljamo da čak 3 puta više osoba ili čak 1 ili 33 osobe danas imaju preddijabetes, koji se javlja kada šećer u krvi je viši od normalnoga, ali nedovoljno visok da bi se mogao nazvati samim dijabetesom. I što se zapravo događa? Događa se da veliki broj osoba ima već rezistenciju na inzulin, a da toga niste svjesni. I zato vodite računa o ovim simptomima koji vam bude sada pričao, jer mogu značajno ukazivati da ste u velikom riziku da dobijete sami dijabetes. Prvi simptom visoke razine šećera u krvi biti će apsolutno kronični umor. Osjećaj umora može biti najčešći rani znak visokog šećera u krvi. To je također onaj koji se može pojaviti u blagoj mjeri ili čak blage iz normalne fluktuacije šećera u krvi koji se događaju kod ljudi koji nemaju dijabetes. Međutim, umor je prilično nespecifičan simptom. Međutim, što ukazuje da vi imate prekomjernu razinu šećera u krvi? Pojeli ste obrok koji već u sebi ima puno šećera, rafiniranih prerađenih ugljikohidrata, kao što su recimo tjestenine, pice, hamburgeri, brza hrana i slično. I vi kada ste pojeli namirnicu, vi se poslije toga obroka osjećate značajno umorno. Zato kada govorite, želite drijemati nakon ručka ili jednostavno ne mogu otvoriti oči nakon same večere. Jeste me to lijepo shvatili? Koliko puta ste jeli, pa poslije toga ste morali otići prileći? To samo govori da je šećer u krvi izuzetno visok jer on vas čini jako umorni. Kroničan umor specijalno nakon samoga jela. Druga perspektiva što će se javiti. Veliki broj osoba kada ima problema sa visokim šećerom u krvi imat će pojačano mokrenje tijekom jednoga dana. Normalna prosječna osoba će od 4 do 8 puta dnevno mokriti, osobe sa povišenim šećerom će to raditi puno više. I to je drugi simptom što se može javljati, koji je često ili zapravo uvijek u korelaciji sa trećim simptomom, a to će specijalno biti povećana žeđ. O tom itekako vodite računa, jer što više mokrite, vaše tijelo se stavlja u stanje dehidracije. I normalno što ste više žedni,
što više mokrite, više ste žedni i više imate problema sa povećanom naravno žeći. Kada imate previše šećera u krvi, bubrezi počinju izbacivati više šećera kako bi ga se riješili. I dok izlučuju šećer, njime izlače i samu vodu, što je jako bitno za reći. Dakle, zato se javlja prekomjerno mokrenje, prekomjerna žeća. Dalje što možete očekivati. Visoka razina šećera u vašoj krvi redovito izaziva glavobolje. Dakle, ako imate učestale glavobolje tijekom jednoga dana, i zapravo ne samo jednoga dana, nego tijekom jednoga tjedna nekoliko puta, može reći tjedno, moguće lako da imate visoku razinu šećera u krvi. Možemo reći da se javlja zamagljeni vid. Kada u krvi ima viška šećera, to može utjecati na neka neočekivana područja u tijelu, poput vaših očiju. U osnovi dodani šećer zajedno sa malo vode zaglavi u leći sredini oka, uzrokujući zamagljeni vid, što je dakle jako bitno za reći. Dakle, problemi sa vašim vidom mogu biti posljedica visoke razine šećera u krvi. Dakle, razmišljajte o tome. Dalje, ukoliko ste primijetili da tijekom jedne godine više puta oboljevate od raznih infekcija, prehlada, viroza, gripa ili čak možda imate infekcije koje se nazivaju vaginalne gljivične infekcije ili možda imate skloniste urinarnim infekcijama, dakle morate voditi računa da jako lako moguće da imate prekomjernu razinu šećera u krvi. Jer šećer vam uništava imunitet, a vi bakterije, viruse, gljivice, kada jedete slatku hranu, samo ih hranite. Jeste mi čuli, moji dragi gledatelji? Dakle, jako je bitno za reći, kada ste često bolesni tijekom jedne godine i ne možete se riješiti bakterija, virusa, gljivica, jako lako je moguće da imate višak šećera u krvi. Isto tako, mučnina, povraćanje, zbunjenost i još mnogo toga mogu imati kao simptomi povećanog šećera. Poteškoće sa disanjem, suha koža, voćni mirisni dah, specijalno smanjena sposobnost same koncentracije, izuzetno bitno za reći. Još 3 simptoma morate voditi računa. Ukoliko redovito imate trnjenje, žarenje, peckanje u rukama, recimo nogama, stopalima, moguće da je vaš visok razina šećera u krvi oštetio vaše živce, pa se ova vrsta bolesti naziva periferna neuropatija. Dakle, trnci, žarenje, peckanje u rukama i nogama može simptom biti visokog šećera. Isto tako vodite računa, ukoliko kontinuirano imate problema sa zubima, stomatološke probleme, karijes, gingivitis, upale desni koji se nikako ne možete riješiti, lako moguće da imate visoku razinu šećera u krvi. Isto tako, rane koje sporo zacijeljuju. Visoka razina šećera u krvi može utjecati na krvožilni sustav vašega tijela, narušavajući protok krvi i sposobnost tijela da se izliječi. Zato rane, ako ste se negdje porezali, specijalno na nogama, ne mogu nikako zacijeliti, moguće da imate visoku razinu šećera u krvi. Ajde, molim vas, dragi gledatelji, vodite računa o ovome. Ovo su izuzetno opasne situacije koje vama kasnije mogu dovesti do puno većih problema. Ukoliko ste se prepoznali u nekom od ovih simptoma, napravite krasno dijagnostičke pretrage ili kontrolirajte razinu šećera u krvi pa ćete lijepo znati. A svi moji dragi gledatelji, da li vi možda imate dijabetes ili imate predijabetičko stanje, kako se to kod vas manifestiralo ili se manifestira, molim vas komentirajte dole ispod video zapisa, pomoćete velikom broju drugih osoba. Ukoliko želite moje liječenje, na najbolji prirodan način kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili inozemstvu i dogovorite termine liječenja. Isto tako, posjetite moju novu internetsku stranicu i saznajte puno više o mojoj ordinaciji. I moji dragi gledatelji, moje osobne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, postoje izvanredni broj prirodnih načina liječenja samoga dijabetesa. Kako si možete pomoći ukoliko imate dijabetes, kliknite tamo video zapis pored mene, mislim da će vam biti jako edukativnog tipa. Hvala najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.